Zdravo svima, dobrodošli na moj novi video. Danas ću da vam pokažem kako da uredite svoje obrve uz pomoć šminke. Dakle, nastavite gledati da saznate kako sam dobila ove obrve. Kao što vidite, moje obrve su jako svijetle. Dakle, nemam ništa na njima. To su moje prirodne obrve. Nisu čak ni ofarbane, ni ništa. Kad ih ofarbamo da su malo tamnije i ljepše, inače znači svijetle su i rijetke. I prvi korak kada ja radim obrve jeste da uzmem, odnosno ja sam ovu otkrila, ovu, to je zapravo maskara, L'Oreal Paris maskara, koja ima dva dijela. U jednoj strani je maskara, stvarno crna maskara, a u drugoj je kao gel za trepavce i ja sam to probala jednom na obrvama. Tako da eto, prvo nanosim to, ali odozgo prema dole, da bih nanijela što više proizvoda na obrve. I onda kad završim to od ozgur prema dole, podižem obrve gore, znači češljam ih sa ovom četkicom, to jest od ove maskare. Znači radim ovako, idem samo prema gore. Već možete da vidite, ako dobro vidite na kameri, veliku razliku koliko je ova obrva sada zapravo deblja od ove. E, ja ciljam na prirodnije obrve, neću previše da ih tamnim. Hoću da mi se vide dlačice na obrvama. Nakon što ih ovako podignete, možete da uzmete čistu četkicu za obrve, to je ova, i da spustite ove dlačice koje ne želite da vam budu gore, ovako, znači češljanjem prema dole. Pošto ne želim baš puno da budu, da kažem, divlje, onda ću ovako da malo uredniju liniju gore napravim. Dakle, kada sam stavila taj gel, to izgleda ovako. One su sad fino podignute i nakon toga koristim sjene sa ovom četkicom, znači kosom četkicom, preciznijom, i koristim ove NYX-ove sjene. I za još tamniji efekat koristim ove Essence sjene, to je ova tamnija. Ali sada ću da se držim ovih svjetlijih. Dakle, na četkicu nanosim i idem od dozdol prema gore, odnosno u pravcu dlaka pomjeram i ovu četkicu, odnosno preko tog gela što sam nanijela prethodno. I ovdje ću još malo da nanesem, zato što ja ovdje nemam obrve, tako sam, ne znam, tako sam rođena. Imam rupicu ovdje, znači to ću da popunim sjenama. I bukvalno pritišćem sada svoje dlačice uz kožu, znači lijepim ih za kožu uz pomoć tog gela koji sam prethodno nanijela. Sada ću uraditi i drugu. I nakon toga ja volim da koristim korektor, ovaj od Wet n Wilda, njega volim da nanesim
oko obrva za još precizniji izgled, ali ne želim toliko sad precizan izgled da uoblikujem čitave obrve, već ću samo da uoblikujem donji dio obrve, odnosno ispod obrve. Zato mi je potrebna mala četkica, evo ovakva četkica koja je tanka i ja nju stisnem još više prstima da bude još više preciznija, znači ukoliko stisnem da bude baš tanka. I na ruku sam nanijela korektor i onda natapkam s obje strane četkice i idem ispod obrve. Ne želim previše, pošto sam prethodno stavila sjene. Dakle, kada sam nanijela korektor, sada ću da skinem višak korektora s ove četkice i da nastavim da blendam korektor prema dole, prema sjenama. Posle ovog volim da uzmem četkicu sa sjenama koju sam već koristila za najsvjetliju smeđu i da prijeđem preko toga da ne bude oštrih linija ivica i samo prijeđem, znači, ovom četkicom i to isblendam. E, kao što vidite, znači, ova je dosta preciznija od ove. Znači, sada ću to da ponovim i na ovoj drugoj obrvi. E, sada nakon ovoga koristim highlighter sa ovom četkicom i gdje sam nanijela korektor tu nanosim i highlighter. I sada ću malo da se približim da vidite kako to sve izgleda. Eto ga. Hvala vam što ste gledali. Sljedeći video će sigurno da bude isto vezano za šminku nešto. Tako da će od sad biti najviše make-up tutoriali na mom kanalu. Tako da pretplatite se i pratite moj kanal za nove videe. Ćao!